Dodik bio je domaćin prvog sastanka izaslanstava SNSD-a i SDP-a. Prije dva mjeseca tvrdio je Dodik da neće sa SDP-om. Kasnije popušta i kaže da može sa SDP-om, ali ne i sa Zlatkom Lagumdžijom. Danas, poslije sastanka, Dodik tvrdi SDP je nezaobilazan faktor u formiranju vlasti. Neophodno je što prije formirati vlast na državnom nivou. Jedan je od zaključaka prvog sastanka delegacije SDP-a Bosne i Hercegovine i SNSD-a nakon opštih izbora u Bosni i Hercegovini. Ipak, dugo očekivani sastanak nije donio konkretne rezultate. Milorad Dodik, lider SNSD-a, najavio da će krajem iduće sedmice, kako je rekao, biti održan zvanični sastanak delegacija ove dvije političke partije kako bi pokušali naći odgovore na otvorena pitanja u Bosni i Hercegovini, ustavne promjene, vojnu imovinu, Brčko distrikt, popis stanovništva. Dodik tvrdi da će odgovori na ova pitanja biti osnova za formiranje vijeća ministara. Mi razumijemo izborne rezultate. SDP je nezaobilazan u formiranju i strukturiranju vlasti. Mi smo napravili neku vrstu inventure naših političkih stavova i nije nepoznato da nam se politički stavovi u velikoj mjeri razilaze, međutim postoji puno toga na čemu se možemo već danas naći. SNSD i SDP su dvije nezaobilazne političke činjenice ukoliko se želi pomaknuti stvar naprijed u ovoj zemlji u bilo kom njenom dijelu i na bilo kom planu zbog kojeg su nas i građani i birali. Predsjednik SDP-a Zlatko Lagumdžija osvrnuo se na formiranje vladajuće koalicije na državnom nivou, odnosno većine u parlamentu Bosne i Hercegovine. Mi smo to ovdje rekli, to nije nikakva tajna. SDP nije zamjena za stranku za BiH, niti sam ja zamjena za gospodina Silajčića. Dakle, na pitanje, vrlo jasno, da li je moguća koalicija dva HDZ-a, SDA, SDP i SNSD sa SDS-om, moguća je, ali bez SDP-a. Osim predsjednika SDP-a Zlatka Lagumdžije, sastanku je prisustvovao i potpredsjednik te političke partije Željko Komšić. S druge strane, osim Milorada Dodika, SNSD su zastupali potpredsjednik Igor Radojičić i predsjednik izvršnog odbora Nebojša Radmanović. Najjače delegacije, najslabija organizacija, skrivanje od medija, obilježili su prvi susret vodstva SNSD-a i SDP-a. Novinari su 3 sata na kiši čekali dozvolu za ulazak u palatu predsjednika Republike Srpske, iz koje su u jednom momentu čak dobili informaciju da nikakvog sastanka lidera nema.